nastoj ću biti jezgrovit, ali prije što pođem objašnjati ovaj plan, želim vam reći da je jednu globalnu priču, znači nema grada bez trga. U Hercegovini Mostar nema trga. I kad malo zažmurite, vidjet ćete da i ostali gradovi u Hercegovini nemaju trgova ili imaju neke male elemente koje bi mogli možda biti trga, ali niko nema trga. Široki Brijeg ima sreću, pa je ovu lokaciju sačuvao, spasio, relativno je spasio, jer ima neki mali izuzetak ovdje, ali je spasio i može tu kreirati jedan trg, budući trg grada Širokog Brijega, a kad, i time će, ako uspijemo, mi nadam se da smo uspjeli, izgraditi jednu urbanu formu, jednu arhitektonsku formu koja će imati i sadržaj trga, znači imat ćemo trg i sa aspekta forme i sa aspekta sadržaja i imat ćemo jedno žarište i gradski rekat i to je jedan veliki, zahvaljujući time što se spasilo u lokaciju, vi kao zamjenici ili uprava gradska prostor, spasili se ga i možete ga kreirati kako hoćete. A što ovo realizira, mi se nadamo da će Široki Brijeg dobiti i gradski reper i gradske sadržaje, neophodne gradu Širokom Brijegu i dobit će taj trg, da kažem. Jel? I još jedna stvar za promjenu, ja sam je uključio moje kolegice koje su prije radili, oni su radili na način da suvremeni na način da taj regulacijski plan bude, kako bih rekao, otvoren, da ne začaure posao arhitektima. Jer, da li me razumijete, znači, oni su to predviđali u sljedećoj fazi, jedan javni arhitektonski natječaj, pa će onda arhitekti kreirati, pa ćemo ići korak po korak i doći ćemo na takav način, to je jedan put koji garantira, da kažem, kvalitetno rješenje arhitekture tog cijelog prostora. Ja sam išao na tradicionalnu način, kako je na kraju kraja i propisan našim uredbama, pa sam ja i definirao ovdje sadržaj. Vidiš na kraju u tabelu, ja znam točno koji je sadržaj, koji su objekti, koliko imaju bruto kvadrata. Ali ćemo mi onda kroz odluku o provođenju ovog plana ostaviti mogućnost da u sljedećoj fazi kad bude u arhitektonski natječaj ili arhitektura kao rješenje, da oni isto tako imaju neko pravo kreacije, jer će se sigurno do nekih novih spoznaja na prostoru doći i onda ćemo mi u odluci dati mogućnost da se to izda urbanistička, a da se ne mora raditi ponovo, da kažem, izmjeni i dopune ovog regulacijskog plana. Da se može onaj koja po koja ići dalje, znači sama odluka će omogućiti mala odstupanja koja su proizvod rješenja arhitekata. Što će dati jedan, da kažem, novi kvalitet cijelom prostoru. Dobro. Evo ovdje vidite, to su mi nastojeći sad biti jezgrovit. Prvo, uravnjena površina koja se nije razlika puno od onih prije varijantnih koje su mi ovdje prezentirali. Promet je isto ostao, malo je promijen, ali će poslije kad budemo imali objekte vratiti na promet. U svakom slučaju ovdje na ovoj šemi vidi se da smo mi ovu prometicu koja ide odavde iz centra grada prema Borku, da smo je jednostavno vratili u one standarde koje mora imati ta prometnica i po svom značaju, a i one građevinske elemente, znači i radne krivine i sve, da smo malo to sada, nema više onog, kad budete vozili ići ćete iz centra grada, da mora kontinuirano, bez tih prometnih problema. Dobro, sad imamo jednu, da kažem, namjenu objekata i namjenu površina. Evo vidit ćete ovdje, mi smo imali neke konkretne nove zahtjeve, kao što je sud, dvorana i škola ostaju iste, kao i prije. Ali evo, sad možemo malo porazgovarati, znači, ovo me ne radi, nije bitno. Znači, mi ovdje kreiramo centralni gradski trg ispod kojeg je, ispod svih ovih objekata, u dvije faze, znači napravili smo jednu podzemnu garažu i sad imamo jedno rješenje, malo drugčije nego prije ulaska. Ne radi na ekranu. Dobro, nije bitno. Vidite da se ulazi i da se jednom servisnom prometnicom, znači ona se dole se... Ustaću ja malo. Da me možete pratiti samo. Znači, to je bilo i u prije rješenjima.
da smo ovu prometnicu ovdje, ovu ovdje, koja ide iz grada malo sredili, ona je prije išla ovdje, vidite, sad je ona malo drugčija i malo je, da kaže kako treba da bude, jel, ovdje, popaljaju se njeni građevinski elementi. Druga stvar, mi sad imamo jednu servisnu prometnicu, koja je u isto vremenu i požarna prometnica po zakonu o obveznom regulacijskim planovima, koja obilazi cijeli prostor i ova prometnica nama omogućuje odvajanje pješačkog od motornog prometa. Znači, pješački promet je u centru tog trga, ali sa zada se svi ti objekti snabijevaju motornim prometom i sa ona je isto vremenu i servisna i požarna i da kažem, prometnica ovog naselja koja ide sad kroz sredinu, ovdje vidite. To je ta prometnica sa kojoj se na kraju krajeva na dva mjesta ulazi u podzemnu dole garažu. Mi ovdje imamo, znači, jedan objekat tamo koji je ostao, drugi objekat koji je ostao, ovdje se formira škola, ova srednja škola o kojoj stalno pričamo i probijamo kroz jedan pasaž da bi se pješački iz grada ovdje, da se ne mora sve obići pa da se jednim kraćim putem može doći na trg. Ovdje pravimo dole kulturni centar, ovdje, pošto mora taj trg živjeti, najbolje kad imate trg pa je prazan, onda ovo nije ni trg kad nemate komunikacije, živosti, znači moraju imati neke poslovne prostore, ugostiteljske prostore koji će privući ljude na taj trg i znači mi ovdje pravimo u prizemlju tog objekta, pravimo te poslovne prostore i ovdje poslovne prostore u prizemlju, da bi taj trg živio, da imate neku kafanicu, da imate neki kafić, da imate neku prodavnicu koja će privući svojim sadržajima ljude, pored toga što će ljudi dolaziti u školu, ali škola će vjerojatno biti jedna smjena ili druga smjena, ali manje tu bit će posjetitelja i sportsku dvoranu koja ne radi bazen. Ona radi jedno tjedno, radi uveče kad ljudi treniraju i tako dalje, jer sportska dvorana je jednim mostom povezana sa sa školom. Tako da je dovoljno i školska i gradska sportska dvorana, malo drugčija nego na tamo ili po sadržaju. Ono što je najvažnije, odnosno na ove prije planove koje smo mi ovdje radili, to je sve razne varijante, jel? To je da ulazimo ovdje prometno i druga stvar da pješački prolazimo kroz ovaj ovdje kompleks. Prolazimo i ovdje mi imamo ulaz u sportsku dvoranu, imamo ulaz u sud i imamo ulaz u vijećnicu. Znači ovako, možemo sada i normalno imamo toplu vezu između zgrade županije i zgrade vijećnice. Imamo tu toplu, da kažem, vezu ovdje i toplu vezu ovdje. Ajmo porediti sad sadržaje. Športska dvorana. Športska dvorana, ovo je prizemlje, ovo je tlo prizemlje. Znači, ljudi će doći autima u garažu, izaći iz garaže i ovdje će ući u športsku dvoranu. I oni tu imaju one sve javne sadržaje športske dvorane. Od stubišta do prodaje karata, ako je neka prodaja karata, do nekog malog kapića i tako dalje. I onda se stubište penje, znači dvorana, ono gdje se igra, gdje je teren, ona je na etaži plus jedan gore. I onda se gore formira kao sportska dvorana sa svim onim sadržajima, slačionicama i sve ono što treba toj sportskoj dvorani. I ne samo to, ona je polifunkcionalna, ona će biti za neke priredbe i za predstave i za, ne znam, sve one sadržaje gradske koji zahtijevaju malo više posjetitelja. I tamo su i slačionice i sve ostalo, znači na jednoj etaži koja je iznad ovoga. Dole je znači ulaz taj hol sportske dvorane i poslovni prostor na ovu stranu ovamo. S druge strane imate ovdje sud, ovaj dio ovdje isto su poslovni prostori, ali ovo je ulaz u sud i tu je samo onaj hol i recepcija suda i stepenice za gore. S tim što sud ima ulaz ovdje, dole u garažu, ako se bude htjelo, ne znam, dovoditi nego na sud iz zatvora, onda on dođe dole u svoju garažu, dole ima ćelija i lift koji ide gore direktno u sudnicu. A onda se ovim stubištem i liftom penje na prvu i drugu etažu, koji mi smo imali neki projekti zadatak koji je došao od suda, a smo ga proanalizirali pa smo na one kvadrate dodali, ne znam, i hodnike, i bruto, i neto, i sve ono iskustvo, radili smo taj sud. Jedan, ne nismo radili, bili smo nadzorni u staru, pa smo sa nekim nadležnim na to komunicirali, pa imamo te standarde neke evropske, pa smo sud, znači napravili po kvadratima, malo je veći nego što je napisano, ali mislim da je to opravdano, veći su kvadrati nego što su onda. I imamo ovdje ulaz u vijećnicu, znači administracija županije ulazi odavde gdje je prilazila, a oni vijećnici ulaze s ove strane. Oni mogu ući, kad parkiraju se u garažu, mogu ući ovdje direktno, ali mogu i sa trga kad dolaze pješi. I zato smo ovdje otvorili taj pasaž.
Ovdje je dom kulture koji se razvija na, ne dom kulture u Hašo Smislović, oni kulturni sadržaj županije i grada koje trebate, koji ćete ljudi napraviti, ne znam da to biblioteka, to. Šta će se vi, to ćete vi odlučiti, jer će vrijeme malo ovaj plan mijenjati i tu ćete vi prilagođavati i tražiti neke sadržaje. Park ostaje park gradski, ovaj poslovni prostor ostaje tu, samo ovo je namjerna površina pa je, i objekata, pa nema tu parcelacije, ali to ćemo napraviti. To je drugi slajd. I normalno za kompenzaciju za ovdje ovaj objekt, ovdje ovaj objekt, ovaj gdje su sad tu, vidite šta je dobro. Dom branitelja. Dom branitelja prelazi u ovaj postoji čovjek koji treba rekonstruirati i tu napraviti dom branitelja, da bi ovdje mogli razviti te sadržaje koji su novi u cijelom tom prostoru, jel? A ovo je gore, sad je gore od ozgova, vidite, vidite da ovdje više pasaža nema, znači sportska dvorana i slačionice i tribine, sve to tu. I to će zavisati konkretno u projektu zadatku i vaših zahtjeva i rješenja. Ovo je pasaž između vijećnice i županijske uprave i ovdje je pasaž između srednje škole i sportske dvorane, jer prije podne tu sportsku dvoranu koristi škola. Znači, ovdje se ulazi i izlazi iz garaže, dole koja će u prvoj fazi biti ovdje, a poslije će vjerovatno doći dalje sad dan, da će biti ili neće, to će se jeli, grad odlučiti u nekoj fazi kad se dođe. Ja. I to je ta, vidite, prometnica koja, u kojoj se ulazi u garažu. A ovdje smo napravili jednu prometnicu više da bi, da se ne ulazi, jer preblizu ovdje ovaj kružni tok, preblizu ovo raskrižja, ovo je sve malo sad ugušto da kažem, došlo ti ti raskrižja, ali da se ovdje uđe i ovo su parkinzi za, u funkciji županije i tako da se sa zada ulazi na neki način administracija koja bi tu parkirala, a rovno glavni ulaz ostaje gdje je bio u zgradi županije. Ovi poslovni objekta koji su zoni obuhvata koji su mi dobili, oni se stavljevaju, njih smo doveli ovdje i oni će svojim projektom riješiti svoju parcelu, svojim prometnicama. Evo ja sad neću više ostavljam, na kraju ovo zadnje, to su svi sadržaji, njihova katnost, kvadratura, bruto površina i neki opis. Ja vam stojim dalje na raspolaganju za sve primjedbe, prijedloge, sugestije, vrlo rado.